6.8.2025. godine u Međugorju. Ljubljeni moji, hvala vam na ovom susretu koji tako raduje moje srce majčinsko. Vremena su teška i vi to znate. A ja vam kažem, pogledajte sunce kad zalazi. Upravo prije nego što će zaći, otpušta najljepše zrake. I tako se pozdravlja s danom koji je na zalasku. Tako i sunce ovog vremena polako zalazi. I dolazi vrijeme velike tame, koja će zahvatiti čitav svijet. Ali oni koji budu u srcu mom i moga sina i u tim teškim vremenima mraka imat ćemo mir i radost, neba u srcu. Zato ustrajte, ljubljeni moji, i živite u vjeri. I bit ćete blagoslovni po vjeri. Kao što je bio Noa, Abraham, Mojsije, svi sveti patrijarhi, svi mistici. Živite savez vjere i bit ćete pošteđeni od brojnih zala koja će harat kao pošasti ovim svijetom. Gledat ćete kako urušava se civilizacija ova i kako se na ruševinama ove civilizacije rađa nova civilizacija koja će živjeti u punini ljubavi moguće, na kojoj će Duh Božji počivati u obilju. I ništa neće biti isto. Ko što danas ne možete zamisliti kakva će to biti ljepota, i kad budete gledali s tog vremena ovo vrijeme, pitat ćete se, zar je moguće da je bio tako slijep svijet taj? Da, ljubljeni moji, upravo na ovo naraštaju se najviše ispunja proroštvo. Oči imaju, a ne vide, uši imaju, ne čuju. Oslijepio je ovaj naraštaj, oglušio na moje brojne potice neba i na moj majčinski poziv. Zato vam hvala, ljubljeni moji, što tješite moga sina svojim molitvama. Hvala vam što se niste oglušili na moje majčinske poruke. Uzvratit ću vam svom majčinskom ljubljavu i zaštitom i svojim zagovorom, posebno u tim teškim trenucima. Osjetit ćete moju majčinsku zaštitu kao rijetko ko ikad. Ljubi vas, zagovaram za vas. Ne bojte se dana budućih, jer moja ruka mog sina je uvijek nad vama. I dajem vam uvijek potrebite blagoslove za život svet. Amen.